ajmo normalizirati samce. Ajmo, molim vas. A molim vas, ajde. Znači, nemojmo smatrati ako su ljudi solo Pogotovo i nisu u samci vezi. iznad 30. Pogotovo samci iznad 30. Jer kao kad si u 20-ima i kao to još... Da. Okay. Živi život. Super, Živi život. Da. Nemojte upast u tu zamku i misliti da je tim ljudima dosadno i da su nesretni. Ja sam živjela, ja sam bila solo neko vrijeme. Meni je bilo top. I baš sam osjećala da moram kao da moram uvjeriti neke ljude u to. Ne moraš. Da. It's fine girl. Kao probaj. Da, imam osjećaj da se onako još uvijek kao neka kolektivno sažaljevanje tih ljudi. Je. Kao ono, Isuse. Ona se vraća u kao prazan stan. Nitko ju ne dočeka. Isuse, prekrasno. Fakat želim. Isuse, kako dobro. Nitko me ne dočeka. Pa je vama ljudi, ono koje je to privilegija. Mislim da ako ćemo sad ići